Umrla je baka Milka iz Udbine, zvijezda iz Like. Preminula je u 85. godini, a postala je prava internetska senzacija nakon što je 2015. godine objavljen video u kojem Milka priča o vrućinama. Najpoznatija stanovnica Udbine, baka Milka Perić, koju mnogi znaju samo kao baku Milku ili Milku Crvenkapicu, preminula je u 85. godini. Njezinu smrt potvrdio je Josip Seuček, načelnik općine Udbina. Rekao je kako su je pronašli u njezinoj kući, a preminula je prirodnom smrću. Dodao je kako je bila i policija, a pogreb će biti u četvrtak u njezinom rodnom mjestu Tolić. Milka je godinama življela kao beskućnica. Bila je preskromna, pa nikada nije tražila da joj se pomogne, no često su joj mještani iz Udbine pomagali. Baka Milka postala je prava internetska senzacija nakon što je 2015. godine objavljen video u kojem Milka priča o pustim vrućinama.